Dobrodošli, poštovani, vreme je za naš dnevnik. Evo što na početku možemo najaviti od tema. Vrh vodnog vala u Osijek stiže za vikend s očekivanih 470 cm. Nadležni ne očekuju kritične situacije, ali ne podcjenjuju ni nepredvidivost pristižuće vodene mase. Zbog previsokih cijena Hrvati sve rjeđe ljetuju na obali vlastite države. Pristupačnije cijene aranžmana uvjetuju da i sve više Slavonaca, ako uopće, ljetuju u Grčkoj ili Turskoj. Povodom tjedna dojenja naglašeno kako zaposlene majke trebaju u većoj mjeri koristiti pravo na dojenje tijekom radnog vremena, a poslodavci pozvani biti fleksibilni. Posljednjih mjeseci redaju se apokaliptične vijesti od potresa preko nevremena do požara i poplava. I dok je neke teško predvidjeti, za druge se možemo koliko toliko pripremiti i barem ublažiti posljedice koje će ostaviti. S obzirom na iskustvo koje su donijele poplave ranijih godina, a posebice 2014. i u Osijeku su u tijeku pripreme za veliki vodni val koji bi do našeg grada trebao stići idućeg vikenda. Ako je netko kroz protekla desetljeća u Osijeku naviknuo na izlijevanje Drave i poplave, onda su to stanovnici osječkog takozvanog vikend naselja Karašica. Iako se situacija posljednjih godina značajno promijenila kada je u pitanju obrana od poplava, mirno promatraju pripreme nasipa koji bi ih dodatno trebali osigurati. Kažu da se boje Drave, ne bi bili tu. Ali slažu se da se s prirodom nešto definitivno događa. Kad sam ja došao 70. u poslije 73. do 2000. skoro nije bilo. I onda počne, menja se sve i mi se menjamo. Da. A, da. Ja sam nekad bio mlad, a sad sam 85. Pripremate li se za eventualno izlijevanje Drave? Ne, ne, nema, pa još treba doći ovamo 3 metra. Nema, pa. Znači sve pod kontrolom? Sve. Ja sam tu, što kaže onaj svoj na svome i nema problema. A, da. Ovo vikend naselje je jedna od rijetkih kritičnih točaka u Osijeku kada je u pitanju obrana od poplava. Zapravo nije kritična, nismo do kraja izgradili ovaj sustav, izgradili smo ove nasipe od zaobalnih voda, znači moramo zaštititi ovaj dio sa dravske strane i njega ćemo u nekoj drugoj fazi do kraja izgraditi. Pa evo ga, ovdje imamo, što se ostalih dionica tiče u Osijeku, mi u odnosu na ono što smo imali 2014. godine nemamo nekih značajnih intervencija, Donji grad je riješen, ovisno o visini Dunava i uspora rijeke Drave ćemo pratiti situaciju, da li će možda trebati nekakve točkaste intervencije, možda oko vojarne dolje nizvodno ili tako, međutim ne očekujemo nikakve specijalne aktivnosti. To ne znači da se situacija oko vodostaja ne prati, jer već se sada pokazuje da je poprilično nepredvidiva. Osječani mogu biti mirni, očekujemo vodni val neki plus 470. Ovo su ozbiljni vodostaje, ozbiljne protoke. Drava na Botovu danas je oborila povijesni rekord, znači i sa tendencijom daljnjega porasta pratimo stanje i praktično imamo intenzivnije aktivnosti uzvodno zapravo na Vrbovci, kako mi to zovemo, odnosno na području Sopija, Vaške, Kapinci i ostalih dijelova u Virovitičkoj županiji. Sreća u cijeloj ovoj priči je da Dunav miruje, odnosno ne očekuje se njegov rast, što znači da će olakšati situaciju na našem području jer će vodni val iz Drave bez problema otići u Dunav. Vrhunac vodnog vala očekuje se za vikend, no to ovisi o brojnim parametrima. Mi prognoziramo plus 470, znači otprilike metar više u odnosu na ono što smo imali prije. Međutim, to se mijenja. To ovisi o dotoku Mure, ovisi o tome koliko će akumulacije hidroelektrana Dubrava, Varaždin biti akumulirati taj vodni val tako da ga ne puste u svoj njegovoj snazi nizvodno. Kovačević kaže kako bismo sutra trebali znati više nakon što se iskristalizira situacija na Botovu i dobiju informacije sa hidroelektrana. One ispuštaju otprilike oko 1200-300 kubičnih metara u sekundi. Sad ujutro smo imamo informaciju, Murom dolazi val oko 1400, znači to je preko 3000 metara kubnih u sekundi, to je više, to su jači protoci nego 2014. godine i zato sretni smo da Dunav nije visok, da nisu koincidirali vodostaje Visoke i Drave i Dunava, tako da se nadam da ćemo to prije svega zbog ovih uzvodnih dionica u Virovitičko-podravskoj županiji uspjeti obraniti.
Drava je već sada izuzetno brza i opasna. Srećom, prognoza je takva da će se rijetki odlučiti na kupanje, no Kovačević upozorava građane. Drava je izuzetno opasna, to Osječani znaju, pogotovo oni stariji, evo, neka savjetom mlađe upute da ne hode u polukobrani, da ne rade selfije. Drava je hladna, Drava je brza, u Dravi plutaju razna stabla koje mi ni ne vidimo, zapravo vidimo vrh ledenog brijega, ono što viri gore, neka se ne vozaju čamcima, neko jednostavno popiju kavu, negdje uz neke kafiće, neka to pogledaju i bit će prilike za kupanje, ljeto još nije gotovo. U nastavku o drugim temama, za dio Hrvata odlazak na more je nemoguća misija i ovoga ljeta. I oni koji si mogu priuštiti višednevni odmor, sve se više odlučuju novac potrošiti na ljetovanje na Mediteranu. Egipat, Grčka, Turska, sve su zanimljiviji, ali i jeftiniji ove sezone i Osječanima. I ovo će ljeto mnogi Osječani provesti u svome gradu. Nemam toliko novaca da bi mogao ići na more. Mirovine male? Mirovina mala. Nema druge. Kad ste posljednji put bili na moru? Pa, 96. Baš sam se sjetio 6.8.96. sam bio na moru zadnji put. Neskupo, neskupo, preskupo. Možeš otići. A šta ćeš tamo jesti, šta ćeš piti, gdje ćeš biti? Previše je to. Ne možeš. A sa našim mirovinama to je jadno, jadno, jadno. Sve manje onih koji si mogu priuštiti pakiranje kovčega u ljetnim mjesecima. Kod partnera. Zašto baš tamo? Pa tamo nam je najbliže do mora i naučili smo godinama, sve se tamo nalazi i ne volimo baš mijenjati pozicije puno. Ako nešto vidimo da je dobro, onda tamo i idemo inače. Sam na Krku dva dana, bila sam u Trogiru i u Šibeniku, više manje onako poslovna. I kako je bila? Pa meni je bilo lijepo. Mislite zbog cijena ili? Cijene jesu, zavisi, na primjer, što je južnije, to je skuplje. Je li postalo preskupa? Pa ja mislim da je. Ja mislim da je stvarno. I sve više čujem od ljudi da se odlučuju za Albaniju i Grčku, a ne za Hrvatsku. Hrvatsku obalu na drugo mjesto pojedini stavljaju već neko vrijeme. Imao iskustva iz Španjolske uglavnom. I kako je iskustva? Prekrasno. Palma de Mallorca je predivna, živa. Jeftinija nego Jadran, ali more nije ljepše. Samo eto, treba probati. Noćni život je fantastičan, provod je fantastičan, cijene isto tako, ali kvaliteta usluga je bitno bolja nego na Jadranu. Sve se više Slavonci okreću ljetovanju u inozemstvu, potvrđuju nam to i u turističkoj agenciji. Možemo reći da. Ako je nekakav hotel 4-5 zvijezdica, all inclusive usluga sa aviokartom je na razini polupansiona u hotelu na Jadranu, nekog povoljnijeg hotela. Tako da možemo reći definitivno da je povoljnije. Tako primjerice u Egiptu možete ljetovati tjedan dana u all inclusive smještaju za 500 eura, u što je uključena i avionska karta. Za te novce kod nas je teško pronaći i smještaj s 3 zvijezdice s polupansionom. Unazad par godina je Mediteran povoljniji u odnosu na Jadran, međutim ove godine kako su odskočile cijene dosta u odnosu na prethodne godine, je to se dosta osjeti i ljudi su više onako i ogorčeni tim cijenama koje jesu, odlučivali se za Mediteran. Što kažu, evo možda ako znate njihova neka iskustva, kako je tamo, koje su možda razlike? Pa gledajte, uvijek se treba odabrati, znači hotel neke malo veće kategorije, s tim da je all inclusive usluga stvarno bogata. More je čisto, uredno, sad jedino, ne znam, netko voli više Jadran, više voli borovu šumu. Znači sve stvar afinitete svakog putnika. Sve u svemu, turistička sezona u Hrvatskoj ipak bi trebala završiti zadovoljavajuće. Pa što se tiče Jadrana, u 7. mjesecu je malo onako bilo stagnacija, podbacilo je, ali 8. mjesec je nadoknadio to, tako da je, možemo reći, malo nešto manje ispod razine prošle godine, s tim da je pojačan interes za Mediteranom ove godine bio, baš zbog visokih cijena na Jadranu. Osječani su na Jadranu najviše pak tražili smještaj u Makarska, znači cijela Makarska rivijera, Baško polje Makarska, Crikveničko područje, Kvarner, znači to je onako najveći interes bio i nešto sitnije, Zadar, to okruženje. Usprkos svemu, turistička sezona u Hrvatskoj niti ove sezone ne bi trebala podbaciti, nego biti samo tek nešto lošija u usporedbi s prošlogodišnjom.
kraju se privodi još jedan tjedan dojenja i svake godine u okviru njega šalju se točno određene poruke vezane za problematiku s kojom se dojelji u Hrvatskoj susreću. Ove godine je povodom tjedna dojenja naglasak bio na majkama koje se na posao vraćaju, te je preporučeno da to ne treba biti razlog za prestanak dojenja ranije nego što je preporučeno. Žene trebaju štititi djetetov interes, a trebaju se bolje upoznati sa svojim pravima, dok poslodavci trebaju biti fleksibilniji jer nove naraštaje u širem smislu gledano podiže cijelo društvo. Mnoge se majke u Hrvatskoj odlučuju na posao vratiti prije isteka porodiljnog od 12 mjeseci. Mnoge od njih zbog povratka na posao odlučuju prekinuti dojenje, iako to nipošto ne bi trebale, jer se tako u nepovrat gubi najvažnije razdoblje u djetetovu životu za prehranu majčinim mlijekom. Svjetska zdravstvena organizacija i UNICEF, znači autoriteti na svjetskoj razini, preporučuju isključivo dojenje do dobi 6 mjeseci života djeteta, a potom dojiti dijete uz čvrstu hranu do 2 godine ili dulje ukoliko to majka ili dijete žele. To bi bilo tako divno. Međutim, nažalost, podaci naših istraživanja govore da najveći broj majki već do dobi 6 mjeseci odustaje od dojenja. Ja bih rekla zbog nedovoljne informiranosti. Jer u velikom broju majke dojilje niti ne znaju detalje zakonskog prava po kojem im treba biti omogućeno dojenje i nakon povratka na posao, drugim riječima dakle i tijekom radnog vremena. Za sada zakonski propisi omogućuju majkama koje doje i nakon povratka na posao da uz svoju uobičajenu pauzu tijekom 8-satnog radnog vremena koriste dodatnih 60 minuta pauze za dojenje ili za izdajanje. Kao što je poznato, majke mogu izravno dojiti dijete, a isto tako mogu pokušati sa tim nekim kombiniranim načinom izdajanja mlijeka. Pa neke majke koje imaju veću opskrbu, odnosno stvaranje veće količine mlijeka, i u kućnim uvjetima se izdoje. Znači, komplicira se situacija ukoliko se majka na radnome mjestu treba izdajati, poslodavac je dužan osigurati adekvatan prostor i opremu kako bi se to dogodilo u higijenski primjerenim uvjetima i prilagođenim ženi i njezinoj intimi, kao što je recimo ili podoj, ako će neko donijeti dijete da ga podoji, ili da se izdoji ukoliko će to učiniti pomoću električne ili ručne izdajalice. Sve to je zakonski lijepo regulirano, no u stvarnosti se i ne prakticira prečesto. A indirektno je očito da poslodavci tome ne daju prevelik značaj. Kako to zaživljuje u praksi od poslodavca do poslodavca, bojim se kad bismo išli provoditi nekakvo istraživanje da ne bismo baš naišli na sjajne rezultate, ali evo, uvijek se nadamo da će biti bolje. Obeshrabrice nije dala Andreja, koja je zadnjih godinu dana i jedno i drugo, majka dojilja i predškolski pedagog. Drugim riječima, od povratka na posao i po isteku porodiljnog dopusta tražila je i nalazila način da svoje dijete nastavi dojiti. Nekako sam se odlučila da ću nastaviti s tim dok god procijenim da je njemu to potrebno. Bilo je malo izazovno na početku, nakon godinu dana, uskladiti posao, obaveze i znači, ritam koji smo imali prije, to se naravno poremetilo, ali sve se može kad se hoće. Svog sina Andreja tako doji već skoro 2 godine, ohrabruje i druge dojilje da budu jake, a ne sklone pojedince da jednostavno ignoriraju. Mislim da je tu dosta problem ženama i taj neki strah od okoline, osuda, već nakon godinu dana svi smatraju da se treba prestati ako se već nije. A i jednostavno poslodavci možda nemaju ni razumijevanja svi ili je teško uskladiti ako se negdje putuje s obavezama i svime, i onda nekako žene najčešće odustaju od toga jer smatraju da je to neizvedivo, da ne mogu, da je to teško i nekako možda im je lakše odustati. Ja evo, nisam htjela, ustrajala sam u tome i na kraju sam uspjela. A taj uspjeh ističe duguje i svojoj patronažnoj sestri Zorici, kojoj ostaje zahvalna na pruženoj podršci kako u počecima, pa tako sve do danas, kada se nađu tek toliko da podijele promišljanja o preprekama i kako su ih uspješno svladavale. Jako mi je to pomoglo, često sam se čula sa svojom patronažnom sestrom, dala mi jako korisne savjete koje sam proslijedila i dalje drugim prijateljicama, poznanicama, i mislim da su ti savjeti i njima pomogli. Mislim da je od velikog značenja imati neku stručnu osobu koja će nam
dati u pravo vrijeme, u pravom trenutku dobar savjet. Mislim da to, a ja sam stvarno imala na raspolaganju, moja patronažna sestra je uvijek bila tu dostupna i kad god mi je trebala, jer na početku mi je poprilično bilo teško. Zorica je do sada bila podrška mnogim majkama u počecima dojenja. Skupa s kolegicama iz struke redovito nastoje javnosti prenositi poruke povodom Svjetskog tjedna dojenja, kao što su to radile i ove godine. Inače, u Hrvatskoj je u izradi novi nacrt programa o dojenju, a očekuje se naravno da će donijeti više prava dojiljama i više obveza nadređenima u njihovoj provedbi. Iako je prošlo više od mjesec dana kako je na snagu stupio zakon koji onemogućava rad trgovinama nedjeljom, blagdanima i praznicima, bura se ne stišava. Priopćenjem u kojem su izračunali okvirne gubitke na dnevnoj razini, oglasila se udruga Glas poduzetnika, ukazujući na apsurdnost zakona koji radniku brani rad s kupcima, ali ne i onaj koji uključuje slaganje robe na police i slično. Kako to da smo mi jedina zemlja koja ne može urediti zakon o radu? Da radnik koji radi nedjeljom i blagdanima bude plaćen 50% ili 100% više u te dane, da ima izbor želi li raditi nedjeljom ili ne i da se poslodavac u skladu s tim i ponaša, a u suprotnom snosi trošak velikih kazni? Pita se u svom priopćenju udruga Glas poduzetnika. Ova udruga broji više od 200.000 članova. Ne uzimajući u obzir velike lance, kaže, u priopćenju imate više od 50.000 malih poduzetnika i poslovnih jedinica koje ostvaruju najmanje 1000 eura u prosjeku dnevno, što je ukupno 50 milijuna eura dnevno. Pomnožite li to sa 18 uskraćenih radnih dana, koliko će 2024. otići na blagdane i nedjelje samo u turističkoj sezoni, dolazimo do 900 milijuna eura. U udruzi smatraju kako je opet donesen jedan zakon na brzinu, bez dubljeg promišljanja i bez konzultacija struke, što će prouzročiti znatnu štetu i nanijeti velike gubitke malom i srednjem poduzetništvu, a i državi u cijelosti. Budući da se Osijekom proteklih dana širio nesnosan smrad, što se znalo događati i ranije, zamjenik gradonačelnika Osijeka Dragan Vulin poslao je upit Osječkom uredu državnog inspektorata. Naime, intenzitet neugodnih mirisa bio je takav da je bilo gotovo nemoguće boraviti na otvorenom prostoru, pa čak i držati prozore otvorenima. Budući da takav intenzitet ne samo da narušava kvalitetu života građana, već potencijalno i zdravlje, zamjenik gradonačelnika pozvao inspektora da sukladno svojim ovlastima poduzme mjere kako bi se to spriječilo. Pretpostavka je da neugodni mirisi dolaze s okolnih farmi, ali i polja na kojima je u tijeku gnojidba. Tijekom ljetnih školskih praznika poduzetnički inkubator BIOS provodi STEM radionice za djecu od 5. do 7. razreda. Besplatne radionice su omogućene iz tri područja programiranja, kodiranje, 3D modeliranje i 3D ispis. Sve više djece se odlučuje na ovaj način, odnosno učeći, provesti svoje ljetne praznike. Učeći provesti ljeto odlučila je Erika. Posebno joj se svidjela radionica 3D modeliranja. Činilo mi se zanimljivo i htjela sam nešto naučiti novo. Jesi prvi put na ovakvim radionicama? Ne, bila sam na par, ali nisu bile ovako na računalu, bile su malo drugačije. I kako ti se čini ovdje? Pa, meni je zanimljivo i eto, naučila sam dosta već. 3D modeliranje zanimljivo je i Luki, koji ne propušta radionice. Naučio sam osnove 3D modeliranja, naučio sam jako puno korisnih stvari koje će mi trebati u budućnosti i stvarno mi se sviđa i zanimljivo mi je. A zašto ti se ovo sviđa? Pa zato što je na zanimljiv način prikazano i nekako imam osjećaj da će mi to trebati. Sve je poželjnije znanje 3D modeliranja, ne samo odraslima. Sve više djece se odlučuje naučiti nešto više o jedinstvenoj izradi predmeta. Učenici ovdje uče izraditi od jednostavnih prema složenijim nekakvih 3D modela koji kasnije se mogu ispisati na 3D printerima i koristiti u nekakvim simulacijama. 3D modeliranje je danas vrlo tražena vještina na suvremenom tržištu rada. Kreativno je ovo područje primjenjivo u različitim sferama posla. Danas se 3D modeliranje zapravo, odnosno različiti 3D modeli koriste gotovo u svim segmentima života. Ako pogledamo filmsku industriju, jako puno je, znači, nekakvih 3D modela, igrice, znači uporabni predmeti. U krajnjem slučaju kada prolazimo kroz grad vidimo gradilišta gdje vidimo 3D modele zgrada koje će niknuti. Znači sve se to radi u nekakvim 3D alatima.
3D modeliranje samo je dio BIOS-ove ljetne STEM škole za djecu od 5. do 7. razreda osnovne škole. Djeci se nudi širi izbor besplatnih radionica. Imamo još radionice kodiranja gdje djeca uče Python, pa čak na malo višoj razini nego što se to radi u školi i može im služiti kao dobra priprema za različita natjecanja. Imamo radionice 3D ispisa gdje se djeca upoznaju sa različitim načinima, tehnikama i vrstama 3D pisača. Zainteresirani za radionice se i dalje mogu prijaviti na mail uprava@monkeyinkubator.hr. U nastavku vrlo duge i natjecateljski zahtjevne sezone, mladi skakač s motkom Osječkog atletskog kluba Slavonija Žito Ivan Paravac osvojio je 6. mjesto na ljetnoj univerzijadi održanoj u kineskom Chengdu. Bilo je ovo 31. izdanje univerzijade, odnosno svjetskih sveučilišnih igara. Ivan Paravac je u svom drugom pokušaju preskočio 5 metara i 35 centimetara, koji je ostao njegov najuspješniji skok, a što je bilo dovoljno za konačno 6. mjesto u finalu univerzijade. U toj disciplini slavio Finac Kujaupa s preskočenih 5 metara i 55 centimetara. Uz Paravca u Kini su od osječkih predstavnika nastupili još Sara Aščić u skoku u vis i Menali Bosić na 200 metara, koji se kroz kvalifikacije nisu uspjele probiti do finala. Nakon sporta vrijeme koje će sutra na Jadranu biti pretežno sunčano, a unutrašnjost i dalje oblačno, ali većinom bez oborina. Ujutro na kopnu mjestimice magla, a vjetar slab sjeverozapadni. Jutarnja temperatura na istoku oko 12, a maksimalna dnevna neće prelaziti 24 Celzijeva stupnja. Na kraju smo dnevnika, poštovani od nas još samo srdačan pozdrav i ugodan nastavak ovoga dana i večeri. Doviđenja.